Velike količine kiše uzrokovale su lošu godinu i za pčelare s Primorja, pokazalo se to u količini proizvedenoga meda, ali nikako ne u kvaliteti, kazao je Dušan Sraba, ponosni vlasnik prestižne titule ukupnoga šampiona 19. ocjenjivanja meda. Uspjelo mu je to zahvaljujući izvrsnom medu od Kadulje, kojeg je poslao na ocjenjivanje u Osijek. Ja sam već tu više puta dobio te nagrade i bio sam ukupni šampion više puta i med od Kadulje od svih. Ali ovo mi puno znači, jer znači da radim kvalitetno i da je moj med kvalitetan. Zadovoljni su i supružnici Antolčić, pobjednici Kestena u posljednjih 5 godina, čak su 3 puta imali najbolji med od Kestena, iako kvaliteta nije upitna, loša godina odradila je svoje. Za razliku od prošle, kada su vrcali 15 kg po košnici, ova je godina urodila sa samo 2 kg. Mi sve doma prodajemo, znači, jer mi imamo veliku tradiciju, moj djed je bio pčelar, tata je bio pčelar, tako da nam ljudi dolaze, mi živimo u Velikoj Gorici i cijela okolica iz Zagreba nam ljudi dolaze, tako da sve prodamo na kućnom pragu. Osim uzoraka meda, ocjenjivale su se i pakovine i pića na bazi meda. Manje ih je bilo nego ranijih godina, što se povezuje s lošijim ovogodišnjim rezultatima proizvodnje. Radi se o jednoj izuzetno teškoj godini. Godini koja je bila vrlo obilna sa kišom, sa vremenskim nepogodama i neprilikama, i sigurno da se to odrazilo prije svega na opseg proizvodnje. Ovoga trenutka se zbrajaju štete u segmentu i pčelarstva. Ne možemo reći o kojem se smanjenju proizvodnje radi, međutim, na osnovu i pristiglih uzoraka, usporedbu sa nekim normalnim godinama, nešto je to manje. U borbi za svakoga kupca proizvodi na policama trgovina moraju se isticati ambalažom i vizualnim identitetom. Ocjenjuje se kvaliteta i dizajn pakiranja, sadržaj deklaracije, sklad boja, odabir fontova. Nakon niza godina ocjenjivanja rezultati su vidljivi. Više nema pisanih rukom etiketa, sve bolje su i deklaracije. Dakle, mogu slobodno reći da smo na tragu dizajna Europe, pa ja se usudim reći i svijeta, pomalo. Jel? Znači, naši pčelari su shvatili da bez dobrog dizajna i pakovina i etikete ne može prodati proizvode. Pakovina mora imati ideju privlačiti poglede kupaca i davati informacije o proizvodu. Umjesto meda kao sirovine, proizvod s dodanom vrijednošću lakše će doći do kupca i postići bolju cijenu. Pakovinu će neko ponijeti i u Njemačku i ne znam u Italiju i tako dalje, i mi ćemo jednostavno biti izvoznici, a bez pakovine mi nismo izvoznici i mi ne promoviramo naš proizvod van Hrvatske bez dobro upakiranog proizvoda. Isto vrijedi i kod pića na bazi meda s istim ciljem ocjenjivanja. Uvijek je cilj popraviti kvalitetu i pomoć proizvođačima da što bolje pripreme svoj proizvod kako bi ga plasirali, uspješno plasirali na, pa i na europskom tržištu. No ove godine, svi znaju, iznimno je zahtjevna godina, tako da proizvođači meda su se suočili s cijelim nizom problema. Jedan od toga je i smanjen unos, pa i smanjeni prinosi meda. Najslabija je ovo godina u proizvodnji meda u posljednjih 10 godina, čulo se na ocjenjivanju. Osječko-baranjska županija najveći je proizvođač meda u Hrvatskoj, koja u prosječnim godinama proizvede i do 1,5 tona meda. U Hrvatskoj se ukupno proizvodi oko 8000 tona, od čega oko 1000 tona završi na tržištu Europske unije. Proizvodimo i do 20 različitih vrsta meda, čime se može pohvaliti rijetko koja zemlja na svijetu.